Имам само так. То женское, то суженское. Има та, има još ovdje koliko hoćeš ovih без... bez... Ko bi meni ovo kupio ko majke ti? Ksere, vjerojatno je moje ovo. Slobodane, jer postoji nešto što piše ime, a bače kuću. Pa vidiš, da li postoji? U makačke. Ne, ne, što se kuća. Pa... Ovaj... Ne, ovaj nema isto poklon, tako da imam sa strane. To je to.